I pozdrav svim gledateljima, dobrodošli u još jednu epizodu HNL vijesti. Službeno finale Hrvatskog kupa i zadnje kolo prvenstva bez gledatelja. Lokomotiva prodala Zunija. Po Mirka Marića dolaze tri europska kluba. Osijek bez najboljih igrača u post-korona razdoblju u utakmicu s Lokomotivom. Domagoj Drožđek golčinom srušio Osijek. Ponovo ovaj tjedan je bilo još i više vijesti nego prošli tjedan, tako da ne znamo ako će ova epizoda trajati dulje, no mi nećemo se zadržavati. Krenimo sa Darijom Wiesingerom. Hit napadač slovenske lige, volio bih se vratiti u Rijeku. Wiesinger je u Celje stigao prije 2,5 godine, a ove sezone doživio pravu golgetarsku eksploziju. Bio sam u jednoj od najjačih momčadi Rijeka, iskreno nisam ni očekivao da ću dobiti priliku. Meni je puno pomoglo što sam trenirao s igračima kao što su Gavranović ili Tomasov, dodao je. Je li Rijeka opcija? Rijeka je vrhunski klub i volio bi se vratiti jer sam tamo proživio sjajne stvari, ali trenutno sam fokusiran samo na Celje. Evo još jedna potvrda kako HNK Šibenik, novi hrvatski prvoligaš, radi izvrstan posao s transferima. Teni Jurić je novi igrač Šibenika, potvrdio je Šibenik na službenim stranicama. 22-godišnji igrač igra na mjestu središnjeg napadača, a prošlu sezonu je proveo u Rudešu u kojeg je došao i Solina. Jurić igra za Hrvatsku U19 i Australsku U23 reprezentaciju, a prošle sezone je u drugoj HNL skupio 10 pogodaka i 4 asistencije u 17 nastupa. U Šibenik dolazi kao slobodan igrač, a sa Šibenikom je potpisao ugovor na 2 godine. Službeno, Lokomotiva je prodala Mitra Zunija. Iako gube važnog igrača, sigurno će čelnici Lokosa biti zadovoljni kad pogledaju bankovni račun. Mitro Zuni napustio je Kajzericu i sljedeće godine branit će boje mađarskog Ferencvaroša. Na službenim stranicama Lokomotiva objavila kako je ovaj iznos transfera 14 milijuna kuna, što je u prijevodu 2 milijuna eura. Zuni je za Lokomotivu ukupno odigrao 66 utakmica, pritom zabilježio 20 pogodaka i 15 asistencija. Sa novim klubom Zuni je potpisao 4-godišnji ugovor. Hajduk dogovorio gradnju kampa u Trogiru. Mnogo puta do sada smo ponavljali i vjerujem da ste toga svjesni kako je gradnja nogometnog kampa Hajdukov kapitalni projekt, naš najvažniji infrastrukturni projekt u 21. stoljeću i čvrsti temelj bez kojeg se klub ne može razvijati i napredovati. Zato s izuzetnim ponosom možemo potvrditi da se danas nalazimo na polaznoj točki jedne velike priče na kojoj dugo i tišno radimo, a koja će nam osigurati kontinuitet proizvodnje elitnih igrača, talentiranih nogometaša i kvalitetnih osoba, što je kroz cijelu povijest krasilo Hrvatski nogometni klub Hajduk i našu akademiju. Posrnuli njemački prvak spremio ponudu za Kristijana Lovrića. Navodno bi Lovrić mogao nastaviti svoju karijeru u drugoj njemačkoj ligi. 24-godišnji Hrvat glavna je želja Hanovera, petoplasirane momčade druge njemačke lige i nekadašnjeg dvostrukog prvaka države 38. i 54. godine. Iako spomenuti izvor tvrdi kako bi ovaj transfer mogao Njemce koštati oko 2 milijuna eura, iako je izvjesno kako će Gorica tražiti veću svotu za svog najboljeg igrača, očito je kako Hanover pomno ispratio Lovrića, onda se sprema kako bi bila zadovoljila predsjednika i sportskog direktora, ali tek treba vidjeti koliko će moći izdvojiti za njega. Ove sezone Lovrić u 29 nastupa u HNL-u zabilježio odličnih 14 golova u 7 asistencije, Transfer Market ga procjenjuje na 2,8 milijuna eura, stoga je sigurno kako ni odšteta sigurno ne bi trebala biti manja od toga. Drožđek golčinom srušio Osijek. Nogometaši Varaždina na svom su stadionu u Varaždinu kod kuće pobjedili Osijek 1-0, a jedini strijelac bio je Domagoj Drožđek, zabivši prekrasan pogodak, jedan od najljepših ove sezone u HNL-u sa nekih 30 metara. Utakmica Gorice i Lokomotive završila je 1-1. Ovim remijem Lokomotiva si je zakomplicirala borbu za drugo mjesto. Jedan od najboljih igrača prve HNL nakon pandemije stiže u Lokomotivu. Nakon samo pola godine i sjajnih predstava ovaj nogometaš koji je dio karijere proveo u omladinskim pogonima Zagrebačkog Dinama i Borussia Dortmund, po okončanju sezone vratit će se u Lokomotivu. To je potvrdio sportski direktor Lokosa. Kad me već toliko inzistirate, onda ću vam reći da je Drožđekov povratak u Lokomotivu nevjerojatna opcija. Odlično je iskoristio sezon na posudbi. Probudio se u Varaždinu u odličnog napadača, iskazao je golgetarske kvalitete i vjerujem da će sljedeće sezone opet odjenuti Lokomotivin dres. Službeno, finale Hrvatskog kupa i zadnje kolo prvenstva bez gledatelja. Službeno je pandemija uzela danak. Hrvatski nogometni savez objavio je priopćenje u kojima do kraja sezone u nedovršenim natjecanjima pod njihovom preporukom više neće biti gledateljima na tribinama. To se odnosi na HNL, odnosno njezino zadnje kolo i na finale kupa. Propozicije također propisuju da se utakmice moraju odigrati u potpunosti poštujući propisane epidemiološke mjere Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske i sukladno obveznim uputama radne skupine HNS-a za primjenu nastavka natjecanja. Osijek bez najboljeg igrača u postkorona razdoblju utakmici s Lokomotivom. Petru Bočka je u 20-godišnjem krilu napadaču Osječana sada predstoji magnetska rezonanca, ali kako prenosi sportske novosti, on je prema svemu sudeći izgubljen za posljednje kolo. Bočka je nakon nastavka sezone bio najbolji igrač Osijeka, zabio 2 gola Rijeci, a upravo on je u posljednjem ogledu s Lokomotivom zabio za pobjedu u Zagrebu, te je kasnije još jednom zabio odlučujući gol Hajduku prije 3 kola. Ako tome još dodamo da je u svojevrsnoj golgetarskoj krizi najbolji strelac lige Mirko Marić 19 golova koji nije zabio 5 utakmica, jasno je zašto treneru Kuleševiću nije nimalo svejedno ući u posljednje kola. 3 europska kluba u borbi za zvijezdu HNL-a. Prema pisanju talijanskih medija, Mirko Marić neće još dugo biti član Osijeka. Stasiti napadač pokazao se pa kao prava gol mašina. Podsjećam, ovog siječnja spominjao se sa Birminghamom koji je navodno bio spreman ponuditi 6 milijuna eura, ali u konačnici do transfera nije došlo. Govori se kako je trenutno za prvog topnika HNL-a zainteresiran Monza, Rangers i Mainz. Monza je vjerojatno najkonkretnija te se od ovih dana očekuje službena ponuda kluba. S druge strane, Marić bi sigurno radije otišao u Mainz ili Rangers koji su objektivno puno jača imena. Ali upravo iz razloga što znaju s kim se bore, čelnici Monze žele ovaj transfer što bliže realizirati. Iznos koji su klubovi spremni platiti još uvijek nije poznat, ali nema sumnje da će Osijek inzistirati na većem iznosu u 3,2 milijuna eura koliko je njega tržišna vrijednost danas. U jučerašnjem jadranskom derbiju na Poljudu Rijeka je pobjedila 3-2 i tako ostala u borbi za ligu prvaka. I ništa, to bi bilo to od ovih vijesti. Pišite svoje mišljenje u komentare, normalno ostavite like, pretplatite se na kanal za još, pišite komentare, vidimo se u idućim vijestima za 7 dana, a do tada lijep pozdrav.